Poza svima i dobrodošli u 76. epizodu Nominis podcasta. Ja sam Marcel Majsan, voditelj sam udruge e-commerce Hrvatska, a danas je sa mnom Zvonimir Mozer, koji je a, nedavno preuzeo vodstvo tvrtke Dvizards, partnera a, naše udruge, koji su izradili sve web projekte a, koje mi a, imamo. A, tema današnje emisije je kako razviti uspješnu a, agenciju i komerc agenciju, možemo reći, ili web agenciju, pošto ste specijalizirani i za jedno i za drugo. A, a o njoj ćemo pričati o tome a, koji su izazovi zapravo razvoja takve agencije u Hrvatskoj i regiji, ali i više od toga, od toga obzirom da Zvonimir ima preko, koliko smo rekli, 15 godina iskustva u e-komercu. 15, 20, nemam pojma, više ni. Ja, ne? Definitivno jedan od pionira onaj prodaje u Hrvatskoj ja sam te upoznao ako se ne varam. Više od deset godina ima kad baš poslije kako si napustio mjesto a, direktora a, jednog hrvatskog marketplace -a za koji mnogi vjerujem nisu ni čuli. A, neću ga spomen, spominjati. Volio bi da ti malo zapravo sam sebe predstaviš a, dakle, kojim dobrom a, si ti a, završio opće tvrtki Dvizarc i što se radio prije toga. Pa evo, prvo hvala na pozivu. Ovaj, o sebi ne volim puno pričati, ali u kratkim crtama, znači u marketingu sam cijeli radni vijek. Isto tako je završio fakultet, smjer marketing, kako to ide. Prošao sam razne tipove tvrtki u kojima sam radio. Znači, to je bilo, ajmo reći, na strani proizvodnih tvrtki, marketinških agencija, različitih tipova. Znači, bila je tu jedna full service, full service agencija to mi je bio prvi posao, to mi je recimo, ajmo reći, usmjerilo dalje u nekakvom ovaj poslovnom smjeru. A, znači, radio sam u, u reseller agenciji, a, na strani proizvođača, u medijima, startupi, internacionalni startupi. Tako da evo, sad sam u The Wizards, znači opet na nekakvo novo poglavlje. A, uglavnom, u e-commerce, što si sam rekao, sam, ne znam više ni točno ni koliko? 15 godina recimo, ajmo reći, nije bitno uostalom, u uh, radio sam cijeli niz uh, konzultacija za klijente koji su mali, veliki, internacionalni, domaći, uh, vodio sam web shopove tako da evo sad sam na strani agencije, to mi je prvi put, ajmo reći da sam u tom developmentu, to imao sam zapravo i kratki, kratki izgled, da, to sam i zaboravio, bili smo jedni od Piranira, zapravo web developmenta firma Vita Day, tamo još negdje početkom 2000-ih, da, uglavnom, eto, tak, to je moje iskustvo. A u slobodno vrijeme si? A, u slobodno vrijeme ovaj, sam DJ, <laughs> ovaj, to mi je onako prirodni hobi, znači ne trebam se uopće tjerat na to, to je jednostavno dio mene već nekakih 20, skoro 25 godina. Tako da, eto, to je to ukratko o meni. E, Kako sam došao u The Wizards? E, pa recimo, ja sam bio na strani klijenta, to je zanimljiva, zanimljiva situacija. E, The Wizards mi je bila agencija koja mi je radila nekoliko web shopova, nekoliko portala i u principu e, tu smo stekli nekakav odnos, povjerenje. E, ajmo reći, prvi put sam imao nekakav osjećaj da nema onog velikog stresa znaš, ono prije launcha Uh, šopa koji je uvijek prisutan Tako da sve je išlo glatko Sve je išlo nekakvim prirodnim tijekom I eto sad nekak se poklopilo ovaj Da uh, Dvizrc se trebalo Trebalo čovjeka Dakle ja bio... doći ćemo do toga Ajmo prvo mali uvod za one koji ne znaju se je pokrenuo Darjan Kosić koji je inače i do predsjednik naše udruge. Uh, kad su pokrenuti? Prije pet godina? A, 2018. Nevarali... To sam Već U... učio. Da, 2018. I razvili ste stvarno ono, respektabilnu agenciju to je prije nego što si ti došao su oni već razvili i napravili dosta e-commerce projekata i zadnji veliki projekt koji ste radili je bio ovaj projekt uh, razvoja redizajna većenik za većeni HR, jel' tako? Tako je, tako je. A, I kako to da si onda zapravo, a, a, zapravo ne kako to da si ti ušao u tu agenciju, nego više me zanima kako je došlo sad do toga da je Darijan nakon tih šest godina naš ono, rukovodeće pozicije odlučio to prepustiti nekom drugom. Mislim, ja osobno znam kako čovjek funkcionira, ali volio bi <laughs> čuti kako je on to tebi iskomunicirao. Da, a Darijan je znači sve to stvorio praktički, naravno uz tim predanih ljudi koji rade u Divizarcu, Uh, i jednostavno je došlo sad vrijeme znači, da se on počne baviti ovaj, svojim dream jobom što se kaže uh, već neko vrijeme uh, Darijan radi sa posljednim timom ljudi na razvoju jedne zanimljive igre uh, i sad je vrijeme da se dobro da nisi rekao igrice ne ne to sam naučio prvo sam rekao igrice ovaj, pa sam bio ispravljen a brzo učim a tako da Darijan se sad mora dedicirano posvetiti tom poslu i e, eto ponudio mi je da preuzmem od njega tu palicu. Tako da sa zadovoljstvom sam prihvatio. E, jednostavno volim surađivati s Darijanom. I dalje on tu prisutan da se razumijemo u vlasničkoj ulozi i nadzorni odbor. E, tako da eto nastavljamo suradnju dobro bio si spomenuli smo na početku priče i na strani klijenta ajmo reći radio si šopove sada radiš na strani agencije koja je glavna razlika pa razlika je zapravo ajmo reći ovako idealan odnos je ovaj kad agencija ima klijenta u nekakvom ravnopravnom odnosu jel? kad zapravo anticipiraju jedni druge u tom nekom spektru u kojem trebaju anticipirati da zapravo se ovaj uvažavaju i cijene jedni druge. A, I u tom slučaju naravno ta neka razina i stručnosti i kulture treba biti na otprilike jednakoj razini. Ovaj... Pa zapravo me konkretno zanima znaš što si primijetio koji su ključni problemi u komunikaciji između. A... Agen, znači developera, ajmo reći, ili agencije i nekoga ko vodi projekt razvoja web shop. Obzirom da si prošao obje strane, vjerujem da možeš neki zaključak na temelju toga izvesti. Pa u principu sad, ajmo reći da dosta ovisi o ljudima. Znači, ljudi čine tvrtku, ljudi čine i nekakvu kulturu tvrtke. I po meni je ono nekakav ključni moment gdje se desi taj neki klik kad te kulture zapravo kliknu A što je bitno, svom, Što je ja. bitno u tim kulturama? Znači, što je po tebi ono što, što, čini tu razliku? Znači, kada je projekt uspješan? Ako neka, po meni, ja ću te reći ono što sam primijetio, uh -huh, uh -huh. znači, ako je dobar project manager u agenciji i dobar project manager na strani klijenta, onda ide, stvari idu malo lakše, ajmo reći. Ne? On, to je ono što sam primijetio. Ja velim, ja već uh -huh. nisam sad 5-6 godina operativno u tome, jer sam isto se bavio konzultingom u, u, tom području, ali, kažem, to je moj zaključak. Imaš li ti još nešto možda što si Pa ja bih rekao da je, ajmo reći, upravljanje očekivanjima ključan moment u cijelom tom procesu, jel? Kad zapravo, a temelj svega toga je dobra komunikacija. Tako dakle, da, kažem, ukoliko je komunikacija transparentna i jasno postavljena, ako se svi drže pravila i igre, to je, ajmo reći, veliki jamac da će projekt biti uspješno odrađen i lansiran. Jel? Uh, ukoliko tu postoji naravno tu nekakvih skrivenih ovaj, stvari u svemu tome onda dolazi do nekakvih problema znači koji se mogu naravno riješiti ali kažem ta nekakva transparentna komunikacija i zapravo da su usklađena očekivanja jamče uspješan projekt Jeseli limi u životu neuspješnih projekata naravno <laughs> naravno puno njih ovaj, uh, znači ali to je sve nekakav dio ovaj, uh, uh, kada kažem poslovne karijere uh, ukoliko ne, ne probaš nećeš ono ukoliko nešto ne probaš uh, naravno onda nema ni mogućnosti neuspjeha uh, probao sam puno stvari različitih bilo je uspješnih i neuspješnih projekata ali kažem ključno je da naučiš iz tih neuspješnih izvučeš neke pouke koje kasnije možeš primijeniti što se kaže ono uh, učenje iz iskustva Uh, ono što ti mogu reći je, Darijana znam dosta dobro i dosta dugo i čovjek ono, bilo čega se primi, stvarno odradi odlično, između ostalog je i organizirao uh, jednu ili čak dvije zapravo uh, naše konferencije, konferencije udruge uh, i znam na koji način čovjek radi, znam koliko je sposoban, ali znam isto da nema toliko znanja o svemu tome, više ono prvo skoči pa onda kaže hop, što sam i sam sličan. Pa me zanima u principu koja je tvoja razlika koju ti donosiš sad u firmu, jer ti dolaziš tu iz malo više utakmice u nogama, pa me zanima koje su neke ključne reći, novine ili razlike, koje ćete, novosti koje ćete napraviti sada kako si, kako si ti preuzeo tu poziciju ja, pa evo super pitanje baš smo ovaj u uh, tijeku smo znači u razvoju nekakvog našeg novog internog procesa koji zapravo uvezuje sve odjele kod nas su ključni odjeli uh, design uh, development i project management uh, i uh, zapravo ajmo reći da cijeli proces u i nekakav pre-sale sale, uh, post-sale nekakav prema klijentu i u principu baš idemo u tom smjeru da komunikacija bude transparentna da u bilo kojoj situaciji i pričamo, jedna, pričamo jednakim jezikom jer ja, na primjer ovaj kad ti klijent kaže ja želim jednostavan web shop ili jednostavan projekt to su samo riječi u mojoj percepciji to jednostavno može biti komplicirano a u percepciji klijenta može biti jednostavno tako da kažem radimo sad na tom procesu da bi zapravo pričali svi jednakim jezikom u svim fazama razvoja i sela. Jel? Ovaj, tako da vjerujem da će to značajno unaprijediti ovaj, sve te naše procese, uštediti nam vrijeme, klijentima ćemo biti još transparentniji, tako da vjerujem da je to neki prvi korak koji, koji će nam donijeti ovaj, na kvaliteti, na brzini, na na svemu zapravo, on će nam Bio si na dosta rukovodećih pozicija, pa da si stekao i dosta kontakata. Koliko su ti kontakti i odnosi pomogli u cijelom tom putu i koliko su bitni za, za razvoj uspješne agencije? Pa Bitni su jako. Ja tu imam veliku dozu samo kritičnosti da ih vjerojatno ne koristim dovoljno ja, koliko bi trebao. Ali ajmo reći taj network, ovaj, mislim da bi to mladim ljudima trebalo istaknuti da počnu graditi taj network od uh, ranih ovaj faza školovanja. I kako se gradi network? Pa gradi Na se tako da način. da, pa znači da nije prisiljen, da nije ovaj da je nešto prirodno da se zapravo okružiš ljudima uh, koji ti odgovaraju, jel Zapravo da ne ideš nikad s ovom premisom, aha, od ovog bi mogao imati korist, pa ću biti dobar s njim. Jednostavno to je neki prirodni ovaj krug ljudi uh, s kojima si okružen i te odnose treba njegovat. Ne? Naravno, ovaj, uvijek taj network, uh, ajmo reći da je taj neki organski network, recimo, kako bi ga nazvao, ovaj, ako njeguješ te odnose, ovaj, sigurno će taj network donijeti ovaj, nekakvu korist uh, uh, za tebe u budućnosti. Evo? Tako da, kažem, ništa, ništa prisiljeno, ali ovaj, održavati te nekakve odnose i njegovati imati higijenu tih odnosa ali isto i s klijentima znači jel pazite da, da uzimate samo klijente koji su dobar fit po nekakvim ne znam vrijednostima ili nešto A, odnosno kako tko je idealan klijent za vašu agenciju da ajmo reći ovako iskreno ne možemo si priuštiti još ovaj, da biramo ovaj samo fit klijente jel? ali ovaj idealan klijent je... da ali kažem idealan klijent je zapravo ajmo reći kad bi ovak malo razmislio znači klijent koji zapravo ima jasne poslovne ciljeve ne mora nužno znači, znati kako doći do njih ali da ima jasno definirane poslovne ciljeve da ima definiranu nekakvu kulturu svoje organizacije i da je svjestan ovaj, da mora učiti recimo evo to su, to su nekakvi ovaj uvjeti mm -hmm. koje mislim da trebaju zadovoljiti znam da nisi bio uh, u firmi u izrcu uh, za vrijeme epidemije ali moje pitanje ide u smjeru uh, u vrijeme epidemije se uh, naravno pojavilo puno novih online kupaca, pa je e-commerce tržište naraslo, a s time je niknulo i puno više e-commerce agencija, odnosno ne samo agencija, nego i freelancera i svih onih koji nude nekakve usluge izrade web shopova. Pa me zanima koliko zapravo ta konkurencija utječe na vaš posao i na koji način? Da li utječe negativno, pozitivno? Pa to mi je jako teško reći, ovaj, da li utječe pozitivno ili negativno kažem sigurno ovaj, dogodila se ajmo reći taj bubble sad, priča se sa o tom bubble, IT bubble koji, koji ovaj, očigledno je do, dosegao nekakav ovaj nivo gdje počinje pucati lagano. Ovaj, po čemu, desi, to, po čemu to primjećuješ? Pa recimo evo gledamo ovaj nekakve globalne, globalne pokazatelje, znači gdje ajmo reći prisutna inflacija, prisutna nekakva velika neizvjesnost. Uh, recimo kad gledamo Naša situacija u Hrvatskoj je dosta specifična. Mislim da je ovo prvi put u povijesti da imamo tako nisku razinu nezaposlenosti, a zapravo inflacija uzrokuje tu neku krizu gdje tvrtke se bore zapravo da održe profitabilnost. Jel? Baš sam danas nekim pričao, ne mogu sjetiti s kim, baš oko te situacije. Obično tvrtke u takvim kriznim situacijama su pribjegavali smanjenju plaća ili otpuštanju stafa, ali zapravo sad kako imamo te neke rekordne niske razine nezaposlenosti, tvrtke ne mogu otpuštati radnike, s druge strane moraju biti konkurentni s plaćama, tako da je zapravo jedini način kako se bore da ostane, da ostane u toj nivou profitabilnosti je da smanjuju investicije. Tako da kažem, to je sad neka trenutna situacija, a investicije su se uglavnom događale na toj nekoj tehnološkoj strani. Uh, pandemija je isto tako iskrivila nekakva očekivanja ovaj, uh, dosta tvrtki. Znači, doživjeli su taj nekakav uh, ajmo reći, neočekivani rast za vrijeme pandemije. Ovaj, I naravno da su njihova očekivanja bila optimistična da će nakon pandemije ta situacija ostati. A, nije se dogodilo. Dogodio se čak i kontraefekt, znači da nekakva, ajmo reći, nekakav dimen na toj strani je a, na nižoj razini a, nego što je bio prije pandemije. Tako da kažem, sad se suočavamo s nekim novim realnostima, isto tako su prisutne i neke globalne krize koje utječu na svaku zemlju, neizvjesnost je. Tako da kažem, a, u svemu tome imamo i te Uh, pojavila se hrpa developera. Jel? Dakle, ajmo ajmo, ajmo probati konkretnije odgovoriti jesu li cijene razvoja web shopa porasle ili su se smanjile za početak? Pa u principu Zadnji, imamo... 3-4 godine. Da. Uh, rekao bih da se događa, do, prvo dogodio rast, pa se sad događa pad. Ne. Jer a jednostavno... isto, isto stvari pretpostavljam i s ljudima, prvo su tražili više, sad na kraju je postala nekakva ono zasićenost s programerima tako je. i ajmo reći da, jel vi imate problem znači, s pronalaskom ljudi danas? A, ne, znači The Wizards ima sreću da nema veliku fluktuaciju ljudi, stvarno imamo jako a, sposoban, motiviran i lojalan tim ljudi, tako da nemamo tih problema. Super. A uh, ako se ne varam, uh, većinu ovih e-commerce projekata koje ste radili su bili na woocommerce iako ste vi radili i webove i aplikacije i to, ali ste odlučili uh, promijeniti malo smjera, odnosno, ajmo reći, uvesti neke nove uh, tehnologije, pa daj nam malo ispričaju o tome uh, koje su to tehnologije i kako je došlo do te odluke. Pa u principu, ajmo reći, prvo bi malo o woocommerce i WordPressu, znači i dalje je to naša neka primarna tehnologija. Uh, Dosta često ovaj, kad tako nek razgovaram ovaj, o tim tehnologijama, uh, Wordpress se shvaća, ajmo reći, kao nekakva mm, dosta je podcijenjena tehnologija. Ne? Znači, ali da odmah kažem da se u, u Wordpressu mogu i jako kompleksni, vrlo kompleksni uh, projekti razvijati, jel? Uh, tako da i dalje je to naša primarna tehnologija. A odlučili smo se iskorak u, druge, u drugim smjerovima, jednostavno iz razloga što neke tehnologije bolje fitaju za drugi tip projekata. Tako da, I za druge nudimo, klijente, tako, tako, da nudimo cijeli niz različitih tehnologija. A koliko je uopće ta tehnologija bitna za uspjeh nekog web shopa po tebi? Po meni nije. Po meni nije. Ovaj, znači, dosta se priča o tehnologijama, dosta se priča o optimizacijama i tako dalje. Mislim da u konačnici, budući da sam iz marketinga, tih famoznih 4 P određuju ovaj uspjeh ili neuspjeh nekakvog projekta i u pozadini naravno poslovna ideja. Mislim da je ponuda u biti ključna. E, apsolut, apsolutno se slažem s tom. Inače imali smo u emisiji već uh par rasprava na tu temu pa smo uspoređivali ne znam u komerciji custom platforme pa je sad baš nedavno bila emisija na temu shopify isto za koga je Shopify i ono koliko je zapravo opće prisutan u Hrvatskoj koje su razlike i tako dalje i uvijek dolazimo do tog nekog zaključka da u principu bilo tko s bilo kojom tehnologijom može napraviti Dobar posao pa ono čisto me zanima kako vi znači birate koju ćete tehnologiju preporučiti određenom klijentu znači koje su te koji su neke predovjeti koje on mora zadovoljiti da bi Išli na neki ono malo više custom pristup ili ono ajmo reći tebi treba ovo ko što su rekli jednostavan web shop ne? Da pa ovisi o puno faktora evo znači ajmo reći neke ću spomenuti da li je to nekakav web shop koji je globalni, koji treba funkcionirati na svim kontinentima, ja? da li je to shop koji ima nekakve više levele administracije, znači currency, multi currency, ne znam, da, CMS da, da. sustav, znači kako, kako treba cijelo upravljanje da li je pure biti, da, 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 da li ima neku ekstenziju u vidu i tako itd a krenuli smo pričati o tome što je potrebno za uspjeh shopa. pa ajmo malo, malo to elaborirati dakle što sve po tebi znači je bitno da bi web shop bio profitabilan i održiv ajmo to tako reći pa u principu da odmah ću reći da ništa nije jednostavno možemo pojednostaviti stvari možemo na teoretskom nivou pričati o tome šta je bitno ali kažem svaka priča je Unique, što se kaže, jedinstvena. Tako da, kažem, svaki web trgovac ima nekakve svoje posebnosti, unikatnosti, isto tako i probleme i izazove. To, to je sve ok, ali nemoj se ljutiti, e. ali ja volim da, da budemo <laughs> specifični. Ajmo, ajmo ja priča... sam samo disclaimer, mora reći. Ajmo, ajmo probati ono, da te malo izazovem. Zašto Mondo? Mm. Shop prvi koji si vodio, ako se ne varam, ne znam li ti prvi, ali taj veliki marketplace koji je bio pod kapom, palicom, kako ćeš štirije, zašto to nije uspjelo? To kao prvo je bio e-com čisti, znači nije bio marketplace. A zašto nije uspio? A može se gledati s nekoliko strana, je li bio uspješan ili neuspješan. Ne. Na kraju taj projekt ovaj, nije Znači ugašen. roba je bila vaša zapravo, vi ste imali vlastiti lager, nisu drugi trgovci tako je tako podali, je. što nisam ni znao. Da, da, da. Okay. to je bio baš e-commerce. Pa uh, ovaj znači tu smo, m mislim, ne bi čak ni smio ovaj, iz, iz nekakvih ugovora a da imao. NDA to već isteklo. Da, da, Ali recimo tu je bio neki temeljni problem uh, u, u, u nekakvom planiranju, u budžetiranju, jel? Uh, gdje zapravo su se uh, neke stvari nerealno prikazale, nešto, uh, ajmo reći, svjesno, nešto nesvjesno, jel? Ovaj, znači, bila je stvar neke poslovne odluke da se, da se ide u to, jel? Ovaj, Ali u to vrijeme niste imali baš ni puno konkurencije, kad je bio je e kupi kao ono, prvi pa da, bio je... vodeći, ali Kako se dakle. sjećam nije bilo ni Molhera, ni Bazar nije postao u to vrijeme. Da, da. Kako vam je bio konkurencija u to vrijeme uopće? Uf, ja mislim da je bio samo malo e kupi, mislim da je bio Bazar, ali bazar je, bazar je, zapravo 13. bio... 13. je bio kao oglasnik još ako Aha, se Aha, moguće, moguće, moguće. Iskreno, trebao bih otvoriti te stare fajlove i vidjeti. Pratili smo te neke konkurente, jel? Ali... Ma dobro, nebitno, ona... No. Mislim da je tad, tad, tad je bilo još vrijeme u Hrvatskoj kad, kad ajmo reći, mislim da 70-80% robe koje su se online su bile hardware nekakav, ne? Mm -hmm. Znači, hardware i nekakve mm -hmm. kompjuterske igre i tako, jel? Znači, to je još to vrijeme. Ovo ovaj, tak da mislim da smo pratili te neke šopove tipa HG Spot, uh, uh, links i takve, ne? Da, ali kažem evo recimo taj projekt je bio ajmo reći meni velika škola jer smo u jako kratkom vremenu digli shop koji je imao sad ne znam točno koliko artikala, ali to je bilo 50.000, 60.000, ovaj, jako izazovan projekt i sa logističke strane i sa organizacijske strane, znači mi smo tad radili u jednoj medijskoj kući koja nije imala nikakav know-how oko trgovine, morali smo zaposliti veliki broj eksperata koji su imali specijalizirana znanja u jako kratkom vremenskom periodu i osposobiti taj shop. Stvarno, ovaj, sam ponosan iz, iz današnje perspektive što smo sve napravili u kratkom roku. E sad, uh... da li je vrijeme, možda bilo krivo u smislu uh, da li bi da je shop sada otvoren? u istoj, ne, ajmo reći, organizaciji, ali bi imao više uspjeha možda? Pa on bi, znači, da je nastavio u tom, ajmo reći, u tom sastavu, da se to sve nastavilo, u tom zamahu, on bi došao do nekakve break-even točke nakon pet ili šest godina poslovanja. Sve nakon toga je profitabilnost. Inače se takvi projekti planiraju na nekakvih 5 do 7 godina znači da do dođu Do break even. Tako je, tako je, tako je. Dakle, kažem, jednostavno su bila taka vremena da uh, tvrtka nije mogla izdržati to u tom trenutku i projekt je na kraju ovaj, završio uh, zapravo prodanje. Uh, tako da, kažem, može se gledati s jedne strane da je neuspješan, s druge strane da je uspješan ili neutralan, ali kažem, ovaj jako je teško donositi sud. Ne? Ma nisam ni mislio da sad ono sudiš zašto je propo, nego više me zanima ono taj smjer, da li uopće marketplace u Hrvatskoj ili e-commerce projekti tog opsega imaju budućnost obzirom na veličinu tržišta. Jer mislim da je to dosta isto limitirajući faktor. Pa ono što me zanima je koji su tvoji savjeti za takve trgovce. Znači ne za male trgovce, ne za one koji ti žele jednostavan shop, nego neke malo ono, ili velike trgovačke lance ili kao što su u ovom slučaju medijska kuća. Znači koji pristup u tebi bi danas bio dobar a, da budeš profitabilan, održiv, skalabilan, što god je bitno da. za vlasnika. Pa kažem, evo, ovaj, takav shop, mislim da, da takvi, takav tip shopa koji je stand alone shop koji je prodavao, ja mislim, 11 različitih kategorija, to je recimo sada ekvivalent te kupi. Teško je reći, ali ne, znam, moje, moje subjektivno mišljenje je da nema neku budućnost ovaj, u Hrvatskoj. Zbog tržišta ili? Zbog više faktora i mislim da jednostavno takav šop za jedno hrvatsko tržište se čini veliki, jel? Ali zapravo je to mala riba, a, samo kad pogledamo malo regiju, jel? kad pogledamo recimo slovenske šopove a, istog profila koji rade po 3, 4, puta puta veći promet nego jedan e-kupi koji je lider u Hrvatskoj. Samo kad pogledamo takve ovaj, projekte a, koji su u Sloveniji, Vidimo da zapravo uh, ovo tržište uh, nema tu snagu. Pa dobro, ali dosta, dosta naših tih uh, takvih igrača je izašlo uh, u regiju. Mm -hmm. uh, odnosno, prisutni su u Sloveniji, Srbiji, neki u Bosni. Uh, ne znam, baš puno primjera koji su uspjeli izgraditi neku globalnu priču. Jel ti znaš možda koji primjer? Uh, ta, za takav tip šopa ne znam. Jel? Uh, znam da postoje dosta šopova koje prodaju neku svoju robu. Zapravo ajmo reći da su specijalizirani u nekakvom asortimanu koji imaju globalni uspjeh ne? ali kažem ovakav tip shopa pa moje pitanje više je u smjeru zašto ti takvi tipovi shopa se jednostavno ne rašire uh, malo više a jednostavno je priča preskupa i nema nekakve unikatnosti. Znači radi se o nekakvim shopovima koje prodaju... Dostava je preskupa, a nema diferencijacije. To nema diferencijacije, da, jer jednostavno ti imaš, ne znam, ako odeš u jednu Njemačku, bilo bi lijepo raditi u Njemačku da se razumijemo, trošak izrade web shopa za Hrvatsku i za Njemačku je isti. Znači početni nekakvi troškovi su ti isti, ne? S tim da je tržište Njemačke nekakvih 88 miliona ljudi. A konkurencija? O, ovaj, da. E, konkurencija puno veća, samo kažem ovaj, primamljivo je sigurno mnogima, ali kažem da bi napravio takav neki korak moraš imati nekakvu unikatnu ponudu da bi se razlikovao od ostalih. Dok ovakvi tipovi shopova koji su nekakav ajmo reći multistore sa jako puno, jako puno ovaj, artikala i kategorija, se ne mogu razlikovati i oni jednostavno cjenovnim uvjetima ne mogu parirati tim velikim igračima. Pogotovo, ne znam, ako pričamo o Njemačkoj, ne može parirati Amazonu. Da, a i općenito ja ljudima volim govoriti da se ne bi trebali previše veseli dolasku u Amazon a na neko tržište, gdje god je Amazon pristano, on uzme bar 50% tržišta, je li tako? Pa da, kažem, to je, to je uvijek ovaj prisutan a, prisutna taj strah od trgovaca je. kad dođe Amazon. Ali s druge strane, Amazon, osim što je e-commerce, on je i marketplace. I svi ti trgovci koji imaju nekakve svoje proizvode, koji imaju unikatnu ponudu, mogu imati velike koristi od samog Amazona da, ako ništa drugo kao neka produžena ruka prodaje, dodatni marketing i tako dalje, ne. Osim tako. toga ima i ovaj kak se zove fulfillment by fulfillment, Amazon, tako. Koje možeš koristiti ako nemaš uh, uvjete za, ne znam, dostavu ili otvaranje firme u drugoj zemlji, koristiš usluge fulfillment agencija. Tako. Uh, gle, svi znamo i dosta često pričamo o izazovima trgovaca uh, u ovoj emisiji općenito i e-commerce udruzi a koji su izazovi jedne agencije koja radi s tim trgovcima i koliko vam a, zapravo ti trgovci naš stvaraju stres a, <laughs> prilikom izrade vep odnosno koje su ključne točke gdje šteka u komunikaciji ili očekivanjima ili nešto pa kažem evo mi smo bar sam ja ovaj tako, tako pretpostavio pa ću vidjeti da sam bio u pravilu nisam znači radimo na toj komunikaciji radimo na toj, tim procesima jel, koje bi zapravo trebale unificirat tu komunikaciju po svim razinama, ja mislim da je ta komunikacija zapravo ključ, jel? S druge strane, znači, naravno da agencija uvijek traži nekakav workaround, jel? Kako bi zapravo optimizirali svoje resurse i napravili neke stvari ovaj, što brže, dok na strani klijenta imamo dosta ono, primjera kako klijent zapravo ima nekakva nerealna očekivanja, jel? Zapravo žele shop koji, znači, daju nekakve uzore, Shopove koji zapravo su, ono, ajmo reći, jako kompleksni imaju nekakve kompleksne fičere, funkcionalnosti, ja. ovaj, tako da kažem ključno je tu zapravo se približiti u toj komunikaciji i uskladiti svoje očekivanja, onda ide ovako, ali kažem tu, tu nastaju većinom problemi. Veliki problem je i to što, što si rekao ako je to točno, ja ne znam, nisam provjeravao ali da su cijene izrade šopa u i u Hrvatskoj iste, a, a... Ono, Jebi ga, nismo baš isto tržište, niti imamo iste mogućnosti. Ne? A koliko onda u toj priči pomažu ovi uh, voucheri za digitalizaciju i koliko vaši klijenata to koristi? O, oh, vouch voucheri. <laughs> mislim da ovak, iskreno mislim da ti voucheri uh, više odmažu nego, nego, nego donose. Složi mi se i Bruno se slaži. <laughs> uh, jer šta je, šta je situacija? To je prisutno uvijek tako, znači, Jednostavno kad se država upliče u nekakve procese i pokušava ih regulirati, pokušava uh, nametnuti nekakva pravila, uh, dogodi se nekakav potres na tržištu. Konkretno vaučeri, trenutno evo, ajmo reći, opisati situaciju, ne, uh, svi znaju za vaučere, svi žele doći do njih, ne? I onda zapravo apliciraju projekte nekakve na vaučere. Kriteriji za odabir projekata koji će dobiti voucher su jako upitni, nisu, recimo u drugom krugu vouchera je prosječno, ja mislim, bilo oko 3000 eura dodjele po projektu, ne. Znači, dosta tih klijenata nisu dobili pravo na voucher, ne, i onda zapravo ti njihovi projekti koji bi već trebali biti u razvojnoj fazi, oni čekaju, ne. Onda je treći krug, sad je treći krug, ne, prijavit će se i na treći krug, a već imamo od nekih najavu, znači, pa ok, sad ako nije prošao treći krug ja ću čekati sada da se pojavi nešto novo. Ne? Znači utječe isto tako na te klijente odnosno kompanije koje zapravo više ne slijede svoje poslovne potrebe nego čekaju da nešto se pojavi, nekako su financiranje i tako dalje. Da, i onda ljudi izmišljaju projekte samo da dobiju pare. Tako to je prvi problem, rekao si, iznosi su dosta mali, ajmo reći niski, ali ih ima puno što ide na ruku političarima koji mogu reći, gle, podijelili smo jako puno tih vouchera, pomogli smo, ne znam, tisuću kompanija umjesto sto. I treći problem, kriteriji koji tako su u banani. Tako je, znači, evo, mi imamo primjer nekoliko evo recimo sa ovog drugog kruga je, istaknut ću jednog klijenta koji ima odličnu poslovnu ideju A, znači radi se o nekakvoj manjoj kompaniji jel? ima odličnu poslovnu ideju njima stvarno treba nekakav poticaj samo malo znači da im pomogne država ili neko znači da nađu neki izvor financiranja kako bi tu ideju ovaj, realizirali ne? i jednostavno sad ja sam siguran da se tu da tu postoje kriteriji o, o nekakvoj izvrsnosti projekta o procjeni da je taj projekt imao potencijala, ja, da bi taj projekt prošao 100%. Ali jednostavno ono što si rekao, znači prolaze projekti koji su jeftini, znači u pravilu znamo što znači jeftini projekti, to je ono uglavnom nekakvi APP projekti, jel? Ja, tako da kažem, apsolutno... A to na ruku ne ide nikome na kraju dana, znaš, ono, jer ovaj koji je napravio projekt neće ništa ne napraviti, vi nemate dobru referencu, tako je, To je jednostavno, ovaj, mislim da, da ne, ne, ne doprinosi tržištu nikome, ovaj, ali u ostalom imamo primjere iz drugih industrija gdje je, na primjer, ovi APN krediti, kad pričamo kako utječu na, na tržište ovaj, građevine ili e, krediti, odnosno potica i kupnju električnih auta, znači čim se država na takav način miješa, onda dolazi do potresa i zapravo mislim da to nije dobar potez i mm -hmm. nije dobar smjer. Mm -hmm. Ok. Imaš dosta iskustva u marketingu na raznim pozicijama. Pa ajmo malo komentirati to. Što se promijenilo po tebi u zadnjih deset godina, najviše u sferi marketinga, odnosno, koliko je tehnologija presudna, ajmo reći za, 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 za uspjeh nekog web shopa. i da li je danas lakše ili teže raditi marketing nego prije deset godina za web shopove? Uhum. pa ovako što se tiče marketinga i utjecaja tehnologije na marketing marketing je u suštini ostao isti kao i prije 50 godina <laughs> 500 tisuću uvijek isti, ljudi su isti, <laughs> ne mijenjaju se je, tako je, svake godine se pojavi neki buzzword novi ovaj, oko kojeg se formira nekakva ponuda ovaj, ali u suštini marketing ostaje nepromjenjen znači Isto tako, znači što je tehnologija donijela, donijela je nekakve, ajmo reći, prvenstveno nove kanale i nove neke načine ovaj, prodaje, prezentacije i tako, ali to je sve ostalo u nekakvim okvirima onih famoznih 4P. Tako da bi rekao da nije promijenila ništa. Donijela je neke nove mogućnosti, otvorila, tehnologija je otvorila neka nova radna mjesta, jel? A kad pričamo sad o, o, o tome razlika marketiranja projekta prije 10-15 godina ili danas, Uh, ajmo reći da je došlo najviše promjena na tom nekom performance dijelu jel? Uh, gdje zapravo ajmo reći tu zapravo možemo ono jako precizno pratiti ovaj, što se događa, jako precizno alocirati svoje budžete, a ovo sve ostalo mislim da je ostalo nekoj uh, sličnoj razini s tim da imamo jako puno veliku opciju zapravo tih medija, kanala uh, kojima ćemo se obraćati uh, svojoj ciljenoj publici. Jel? Koji su neki novi kanali koji su se pojavili u tom marketingu da ih nije bilo prije. Mislim meni sad pada na pamet recimo affiliate marketing koji je, ono postoji vani. Jako <kuh> dugo kod nas je ono popularan zadnjih nekoliko godina. Što si još primijetio? Pa, mislim, prva velika promjena je bila pojava društvenih mreža. To ok, jasno. Koja je cijelu priču. Ali velim, to nije zadnjih deset godina, to je još bilo. Da, naš, da, Samo je onda bilo puno jeftinije, ajmo reći. Biti da, da, pristo da, da. Na, na društvenim mrežama nego danas. Ne? A pojavili su se nekakve, ajmo reći, platforme, ne? Znači, evo recimo nekakve platforme koje omogućavaju, znači da ti podigneš nekakve, nekakav set aseta, znači, koji se tiču oglasa, ili set nekakvih je, ti neke tako, reči, je ne? tako je, tako je, Znači, i koji zapravo ti onda po nekim tvojim preferencijama serviraju te oglase ili PR articles, znači na nekakve portale ili na nekakve druge platforme, ne. Znači, ja reći da ima takvih nekih... možemo spomenuti čisto da ono, zone koje ne znam, ne znam, to je recimo White Press, ako se ne varamo, oni Da, ili Linkbuy, recimo, platforma koja je, recimo, za plasiranje PR članaka da, na da, da na primjer US market ili UK market. A radio i si u HTT pool, koja je njihova funkcija? U HTT, priči? Pool, uh, HTT pool, je bio posao baš prije, uh, prije ovaj, uh, The uh, Tamo sam vodio zapravo taj non-Facebook uh, dio, ne? koji je bio jako zanimljiv, jako dinamično. Ovaj, Malo namo nam pojasni non Facebook što uh, znači, <laughs> uh, tu je bilo više platformi, ja, zapravo uh, HTT pool je reseller, ovaj, uh, odnosno predstavnik uh, Uh, društvenih mreža koji nemaju svoje urede za područje Hrvatske uh, radio sam na TikToku na Redditu, na Amazonu na uh, Snapchat uh, Digital Turbine uh, ne mogu sjetiti još nekih platformi to su sve Bilo, znači, platforme uh, koje ste na neki način nudili domaćim klijentima ili uh, znači i domaćim i nekim stranim znači ima domaćih kojima... klijenata koji su prisutni ima, ima. Tako, Na tim tako, Tako, da svakako bi ovaj, evo, da malo napravim reklamu HTT Pool. Ovaj, ukoliko, ukoliko, imate potrebe za nekim novim pristupima, novim odjelacima. Kako, im točno može HTT Pool pomoći? Pa može im pomoći, znači, prvo da ih educiraju u određenim platformama, znači da im nađu određene zanimljive odijanse, ovisno o tome što traže, jel? i da im pomognu oko strategije, jel? kako zapravo uh, postati prisutan na nekim mrežama, dok se u nekim slučajevima može raditi produkcija samih uh, mm -hmm. advertising materijala. Ne. A je li bilo tko klijent za njih ili se traži određena nekakva ozbiljnost, veličina ili nešto? A u principu sad razno razne mreže diktiraju neke svoje uvjete, tako da neke mreže ovaj, imaju nekakav minimum baj što se zove, neki, neki minimalni ulaz koji trebaš imati, minimalni budžet da bi bio prisutan tamo dok neke ne zahtijevaju. Ne? Mm -hmm. Tako da kažem jako ne, ne mogu tu generalizirati, svaka platforma ima neke svoje okay. specifičnosti. Mi mislim, sorry što idem sad toliko duboko u tu priču, ali imaš tu širinu i mislim da ljudi mogu puno naučiti, pa zašto ne ovoga, dat neki savjet. Uh, ok, sad smo spredili marketing, danas prije deset godina, što se promijenilo u razvoju samih web shopova, u featuresima ili u funkcioniranju web shopa, što si ti primijetio kao najveće neke promjene? Uf, pa u odnosu na ono prijašnje vrijeme, Primijetio sam dosta unificiranost u zadnje vrijeme, znači da, ajmo reći da se pretpostavljam da je došlo do nekakvog ono, ajmo reći, know how na tom području, znači UX-a, gdje, gdje, zapravo trebaju biti određeni elementi smješteni, na koji način i tako. Misliš, više slijedimo svjetske trendove ili postavljamo svoje? Pa ne, ne, mislim da zapravo slijedimo svjetske trendove, ovaj Jednostavno, postoji neki know-how, postoji neka data, zna se zašto određene stvari... Pa ne sam neki... to ja kažem, da, da, da. ljudi su uvijek bili isti, znaš, ali ako čovjek na neki način razmišlja, ne znam, u Njemačkoj, pretpostavljamo da će većinu stvari raditi, osim tih nekih kupovnih navika, da, na da, načina da. plaćanja i tako dalje. Ako da, da, se da. tiče samog UX-a, tu mi je dobar uvijek primjer Baymart. Čuo si za njih koji rade ono ozbiljna istraživanja najboljih web shopova i ako oni kažu da nešto funkcionira na ne znam, razini 90% populacije, ja uvijek kažem, gle, po čemu ti misliš da si drugačiji ili bolji? I uvijek ljudi vole izmišljati u toplu vodu. Ne? Ono, sad ovoga, gle, ja, bi, ja ne bi ovakav shop, ja bi ovo jer to je meni fora, mislim. Kuži, to, da, da. recimo, to je bilo nešto što sam primijetio da ljudi ono, jednostavno ne mogu se odmaknuti od toga ovoga, gazdi je lijep ovaj web shop, i, i, koliko je to zapravo nebitno u cijeloj toj priči da što bude uspješno. Jel se to možda malo promijenilo? Velim, ja dugo već nisam ono operativno izradi web shop, pa ne znam, jesu malo promijenili smjer, jesu, se, su malo ono shvatili da zapravo je profit ispred taštine ili nešto. Da, pa mislim, ajmo reći, isto, je teško reći, na prije, evo kad gledaš, recimo, a, sam si, Massimo Duty web shop, uh -huh. pogledamo Massimo Duty web shop, to je onak fantastičan shop koji stvarno onako nuzi odličnu prezentaciju tih artikala, znači slike su fantastično napravljene, velike su, jasno ti može biti ono što kupuješ, znači nemaš nikakvih ono upitnika kad kupuješ određeni tip robe, ja. Dok nedavno smo imali neki razgovori, kao došli smo u koji je najbolji web shop, koji najbolji svjetski web shop, Amazon. Uval, ružan je. Da, <laughs> da, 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 Ali Sve, Svi najbolji su <laughs> ružni. Exactly, my point. Da, da, da. <laughs> Kažem recimo jednom jedno Massimo Dutiju, sigurno ovaj ne bi bilo kontraproduktivno ima web shop poput Amazona ovaj tako da ima tu specifičnosti nekih ovisno o kategoriji proizvoda koji prodaješ tako da evo vjerujemo ovaj da samo nekim malim researchom tih velikih kompanija se može doći do nekakve ko dobitne kombinacije što je potrebno za neku tvoju ovaj za, ne, za neku tvoju kategoriju koju mm -hmm. prodaješ za tvoje potrebe da? Da. Okay. A, kakva je uopće perspektiva hrvatskog hoćemo li ikad dostignuti svjetske trendove osim po UX-u. <laughs> <laughs> pa mislim da je perspektiva ajmo reći da mm, se neki trgovci koji imaju svoju unikatnu ponudu uh, odvaže na iskorak prema van. Jer mislim da tu ima velike perspektive. Uh, ali i sam si rekao da je skupo neisplativo što se mora promijeniti da bi to bilo ne, ne ja sam to rekao u slučaju tih velikih ovaj, storova uh -huh. poput te kupi i tako mislim uh -huh. da takvi igrači jednostavno nemaju šanse na vanjskom tržištu niti imaju nekakvu ovaj, perspektivu dok mislim da sad možemo uzeti nekakav profil recimo mali proizvođač kozmetike ovaj, iz, iz čakovca na primjer ne Znači, mislim da takvi šopovi koji imaju stvarno kvalitetnu ponudu i dobru diferencijaciju. Tako je, tako je imaju mogućnost skaliranja svoje proizvodnje ako se odluče za taj iskorak van, jel mislim da imamo veliku perspektivu. Jel, jel to uvijek kažem, prodaja na hrvatskom tržištu i prodaja na globalnom tržištu je apsolutno neusporediva. Ja mislim da se ne može usporediti ni u jednom segmentu. Ne. Tako da kažem. Mislim da veliki broj trgovaca koji imaju takav unikatni ofer Uh, propušta veliku šansu što se nisu okušali na jednom tržištu, na primjer Amerike ili UK ili Njemačke. Cross border, da. Tema o kojoj pričamo već godinama i svake godine radimo istraživanje i pitamo naše trgovce koliko njih prodaje van hrvatske i tu me uvijek iznenadi kako velik postotak zapravo tvrdi da prodaje a kad uđeš malo dublje onda vidiš da oni zapravo nude prodaju Aj. van granica ali realno ima jako malo prodaje zašto mm. pa ajmo ovak reći a, to si dobro rekao ne? to ni meni nije palo na pamet da nude nude globalnu dostavu ali zapravo implementacija na određenom tržištu izostaje. Ne? Šta Lokalizacija, to Lokalizacija, znači? jezična, marketing. Uh, ajmo reći samo, uh, recimo evo, ti si radio uh, i hrvatske šopove i znaš otprilike kakva su ulaganja potrebna da ti dođeš u nekakav, ajmo reći, u toj fazi da, da, ljudi počnete percipirati kao nekakvog onog igrača koji nudi nešto, ne. Sad zamisli kako su ulaganja potrebna za jedno, na primjer, francusko tržište, ne, ili ako pričamo samo u Parizu, ne. Ono što sam ja primijetio, sad ne znam se nešto promijenilo u zadnjih par godina, velim kad sam ja to radio kao voditelj web shopa, ima već deset godina skoro, a, i uglavnom sam radio za omni Channel trgovce i puno je pomogla ta fizička prisutnost dučana, zbog povjerenja brendove. Radio sam i jedan pure e-commerce brand, a i ono što sam primijetio, dobro, to je bila i specifičnost robe, to su bili dodaci prehrani, ali puno je više trebalo ulaganje u marketing da bi ostvarili sličnu profitabilnost na web shopu, tako da tu vidim veliki izazov. Sad si ti jedan, ne znam, poznati trgovački lalac u Hrvatskoj, a ko za tebe zna u Švicarskoj? Primjerice, mm -hmm. kako ćeš se ti tam probiti ako ne da keširaš u marketing bacaš lovo na ono na lopate. Naravno, mislim, ajmo reći ulaganje, ulaganje na razini, ajmo reći priprema samog šopa ovaj, je drugačije nego za hrvatsko tržište. Znači ti kad ideš na, ajmo reći ovako, kad ideš na primjer na nekako njemačko tržište, ne, a, ti možeš tamo upucati, što kažeš, novac u oglašavanje i očekivati nekakav uspjeh. Ali ti ti trebaš napraviti jako puno na pripremi, svojih web stranica kako bi one bile spremne, odnosno da ostvare nekakvu maksimalnu konverziju. Pričam tu o prikupljenju reviewova, ocjena. Znači bildanje svojih društvenih mreža, osiguravanje nekakvih alternativnih kanala oglašavanja, PR kanala. Znači cijeli niz tih predradnji treba napraviti kako bi ti zapravo uopće imao uspje, nekakvih izgleda za uspjeh. Jer kažem, to tržište je jako primamljivo, kupovna moć je puno veća nego u Hrvatskoj, a tržište, ne znam, evo jedno njemačko tržište preko 20 puta veće. Tako da kažem, Uh, izazov je izazov je napraviti taj nekakav ovaj plan zapravo kako osvojiti tržište ne? sve to što se rekao ja bih dodao možda i praćenje nekih novih metoda plaćanja koje su vani popularne kod nas nisu toliko tu bi istaknuo baš ovaj buy now, later koji je, mm -hmm. odnosno mm -hmm. klarna, u Njemačkoj je i tekako, ono, mislim, broj jedan, ako mm -hmm. se ne varam, mm -hmm. sredstvo plaćanja u Njemačkoj, dok kod nas taj poslovni model nije uspio. Da, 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 bilo je par da, da. pokušaja i jednostavno su se povukli s tržišta zbog toga jer je drugi mentalitet. Tako da naši, da. naši ovaj, trgovci, bilo kako se bavi online prodajem, bi trebao Uh, ne uzima zaključke na temelju hrvatskog tržišta, tako je, nego bi trebao uh, uzeti možda informacije sa tog tržišta na koje ulaze. Na koji način oni mogu doći do tih informacija? Uh, tu ću ti dati jedan hint, mentorship. Uh -huh. <laughs> Call me. <laughs> Slobodno se najaviš uh, kao naš uh, 13. A mentor u mentorskom programu koji udruga radi već tri godine. Ono što želim čuti od tebe je, znači, odnosno što bi volio da podijeli s ljudima je kako ti zapravo možeš njima pomoći i koje je zapravo pravo vrijeme za nekoga da angažira mentora uopće? Pa U principu kako mogu pomoći? Mogu pomoći pričam i iz znanja, ali i iz iskustva. Znači prošao sam globalno tržište, razne, razne zemlje, razne tipove shopova, razne biznis modele i tako dalje. Sad sam tu i na, na, strani agencije koja sve to proizvodi, ovaj, tako da kažem, a pravo vrijeme kad me mogu, kad me mogu to kontaktirati kad imaju nekakvu zrelu poslovnu ideju. Ili recimo kad su u nekakvoj fazi, ovaj, evo baš, baš sam rekao idealni klijent, znači imamo nekakvu unikatnost, imamo nekakvu unikatni ofer ovaj, i sad to treba kapitalizirati. Znači teško je skalirati posao na ovom malom, našem, još uvijek slabom tržištu jel? dok se može uz jedan pametan promišljeni plan Uh, proširiti svoj posao van granica Hrvatske, doći na tržišta koje su veće kupovne moći, koje imaju veći potencijal i tamo zapravo ostvariti ovaj, što se, što se kaže, zabiti gol. Ne? U ostalom internet je ono, smisl interneta je da je globalno prisutan, ne, zašto ne iskoristiti ovaj priliku, znači i, i, i pojaviti se sa svojim ponudom na adekvatan način na tim stranim marketima. Ne. Tako da kažem, ovaj, evo, sretan broj 13, to mi je znači, sretan broj, sad sam čuo da sam 13. mentor, tako da evo, slobodno ovaj, preko, preko udruge možete me kontaktirati ovaj, i, i pitati za savjete. Za one koji nisu znali, mentorski program je pogodnost s kojima je svi naši premium članovi, a to je namijenjeno upravo ovim trgovcima koje ste ispomenuli, znači netko koji već ima neku zrelost i uspješno poslovanje i ono što mi njima nudimo je da uz pomoć 13 nice mentora iz različitih kategorija poboljšaju to poslovanje, ali isto tako i uz pomoć naše e-commerce akademije koja je isto za njih besplatna uh, nadograde svoje znanje. Ono što ja uh, često pokušavam ljudima objasniti je, uh, pogotovo kad mi se jave za e-commerce akademiju, ljudi koji žele promijeniti smjer u životu i to, kažem im, ovo nije uh, najbolja edukacija za vas. Ovo je edukacija za sve one koji uh, u principu već imaju neku dobru ideju ili razvijen projekt, pa žele iz toga napraviti uh, e-commerce biznis ili već imaju e-commerce biznis pa ga žele poboljšati i tako dalje, zato što mi ukupljamo zapravo uh, više od predavača mentore. I uh, to je i cijela ideja uh, naše udruge i zato ono, stvarno mi je drago da, da si jedan od 13 uh, uh, torice, uh, ovaj, jer imaš a, uh, je impresivno... Je to neki film, onaj ne, 13 nešto, 13 mačeva. Ne, ne, 13 samuraja, ja mislim, ne, bilo, da, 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 da. da. A, s, kažem a, stvarno svi naši mentori imaju preko 10 godina iskustva u e-komercu i raznim tim područjima digitalnim, a, ovo što sam čuo od tebe, stvarno a, vidim da imaš impresivno iskustvo i znanje i hvala ti što si nam se pridružio a, pri kraju smo se mislim pa bi te molio samo da nam za kraj a, podijeliš a, odgovor na pitanje koje još nismo dali, a to je koji je ključ uspjeha za razvoj uspješne e-commerce tak agencije. Tako se zove. <laughs> <laughs> se na temu. Evo nas sada na, na, na Da, pa evo, ovaj, po meni znači baš je to da što je ključno, ključno je zapravo da agencija i klijenti dijele nekakvu sličnu kulturu, znači organizacijsku kulturu, da se uvažavaju međusobno i da zapravo se upotpunjavaju sa svojim znanjima, jel? znači klijent dođe obično sa know-howom iz svoje industrije i treba mu nekakva pomoć što se tiče ovaj digitalnog nastupa, odnosno kako, kako zapravo kapitalizirati to što imaju taj know-how dobar u toj industriji, tako da tu smo mi jel? i ukoliko tu zapravo kliknemo, jel? Uh, mislim da kad se okružimo s takvim klijentima i onda zapravo uh, smo uspješni jedni i drugi to je nekakav ključ uspjeha ne? isto tako s druge strane uh, je ključno da zapravo zaposlenici uh, kompanije budu sretni s onim što rade uh, da uh, su ispunjeni svojim poslom i da mogu stalno napredovati ovaj, kroz rad ne? tako eto to je Dobri riječ, reko. Hvala ti puno na gostovanju. Hvala tebi. A, mi se vidimo a, nekad na meetupovima i nadam se na, na, na druženima kroz mentorski program. A sve vas a, pozivam da nas pratite i dalje i vidimo se za dva tjedna. Ćao.